Dolaziti svaki tjedan za ovu govornicu i pričati svaki put o novoj aferi koja trese ovu zemlju polako izlazi na uši, moram priznati, i meni i ljudima koji bi ovo trebali slušati. Tolikom brzinom se afere smjenjuju da je HDZ sada krenuo sa politikom 2 u 1, kupiš 2, dobiješ 3, jer ne stignu odraditi niti jednu po jednu aferu do kraja. Mislim da HDZ to čak i namjerno radi kako bi sve relativizirao, kako bi nas sve umrtvio, jer eto, njima plagiranje doktorata nije problem, manipulacije državnim nekretninama nisu neki problem, prijava lažnog prebivališta nije problem, zapošljavanje rođaka i prijatelja je sasvim uobičajena praksa u današnjoj Hrvatskoj i ne treba se oko ničega navedenog previše uzbuđivati. Sada imamo i novi niz afera, sve u režiji Hrvatske narodne banke. Posljednja od njih je potpuno diletantski natječaj za izradu hrvatske kovanice eura, s kojim se nesposobnost naših vodećih institucija uspjela preliti i izvan granica Hrvatske i osramotiti nas pred cijelom Europom. Da kratko podsjetim, utvrđeno je prvo da sam natječaj nije raspisan u skladu s preporukama struke. Umjesto jasno propisanog procesa koji jamči da će odabrani rad zadovoljavati standarde struke, HNB-ova komisija za novac ponudila je da se jave svi koji žele sudjelovati i pošalju doslovno nacrtanu kovanicu na A4 listu papira. Nije bilo stručnog žirija, već je o radovima odlučivala komisija, među kojima je bio i sam slavni šef premijerovog ureda Frka Petešić u njegovoj već drugoj aferi u nekoliko tjedana. Kao drugo, kuna na pobjedničkom dizajnu kovanice od 1 eura je preslikana, plagirana s fotografije škotskog fotografa. Zar to nije šlag na torti? Plagijat pobijedio na natječaju za kovanicu eura. Međutim, zašto se uopće čudimo tako nečem u zemlji u kojoj HDZ-ovci pune kombije i idu preko vikenda po doktorate, u kojoj je rečenica teorijska paradigma rasta trajnog propusnosti dio doktorata koji će se uz blagoslov sveučilišta ispraviti 4 godine nakon obrane, zar je moglo drugačije završiti? HNB nas je jučer ležerno obavijestio da će raspisati novi natječaj. Puj pike, malo smo se šalili, sad ćemo zaozbiljno. Kao da je riječ o nekoj sitnoj tehničkoj pogrešci, omašci koja se mogla dogoditi svakome. Kao da je riječ, kao da nije u pitanju vrhunski skandal kojim je amaterizam ljudi na vodećim pozicijama u ovoj državi poprimio sasvim nove dimenzije. U središtu ove afere je valuta, sredstvo plaćanja, a događa se u godini u kojoj se Hrvatska priprema za ulazak u eurozonu. Ovakvu epsku blamažu ne bi osmislili ni najbolji filmski scenaristi. Što bi se dogodilo da su ove kovanice otisnute, da su puštene u opticaj? Nažalost, kada se zbroje sve aktualne afere kojima iz dana u dan svjedočimo, plagijat i krađa nameću se kao motivi koji današnju Hrvatsku simboliziraju preciznije od glagoljice ili Tesla. Upravo iz tog razloga u ovom slučaju treba tražiti odgovornost nadležnih. Ako jedan HNB nije u stanju provesti natječaj za dizajn kovanice sukladno pravilima struke, bez da pritom ponizi cijelu jednu profesiju, što od njih možemo očekivati po pitanju regulacije financijskog sustava? Možemo li možda očekivati da će zaposlenici HNB-a trgovati vrijednosnim papirima banaka koje nadziru? Ili da će guverner spremiti u džep 500.000 kuna nagrade od Mađarske središnje banke? Ups, to nam se već dogodilo. U jednoj civiliziranoj evropskoj zemlji takvo što nije moguće, ali u oronuloj, korumpiranoj, destruiranoj Hrvatskoj to je sasvim normalno. Kao što je jedna novinarka Dora Kuršul izvrsno primijetila, zemlju nam vodi HDZ koji ohrabruje, potiče i honorira plagijatore i muljatore, ne treba se čuditi što ni natječaj za kovanicu eura nije prošao drugačije. Zahvaljujem.